Pozdrav svima. Nedavno sam pomislio, kako bi bilo zanimljivo vidjeti koliko je pametnih telefona prodano u cijeloj 2019. godini i tko je zapravo najviše prodao. Doslovno par sati nakon što sam to pomislio, poznata analitička kuća Strategy Analytics objavila je podatke o isporukama telefona u zadnjem kvartalu prošle godine, ali i u cijeloj prošloj godini. Evo vam odmah jedne vrlo konkretne i vrtoglave brojke. Tijekom 2019. godine isporučena je čak 1,41 milijarda pametnih telefona. To je kao da je gotovo petina stanovnika našeg planeta kupila pametne telefone, što je impresivno, ali opet za dlaku manje nego u 2018. godini. Moram naglasiti da isporuke i prodaja nisu isto, jer isporuke podrazumijevaju koliko je pametnih telefona otišlo iz tvornice, a ne koliko je došlo u ruke krajnjih kupaca. S tim rečenim, postoji određena povezanost između te dvije statistike, jer nitko neće proizvoditi milijone telefona za koje zna da se neće prodavati. No, dosta uvodne priče, ja sam Josip s Bytebox.com i idemo vidjeti kako izgleda lista top 5 proizvođača pametnih telefona u 2019. godini. Prije nego što nastavim, samo jedan kratki podsjetnik da Bytebox možete pratiti na portalu gdje uvijek možete pronaći najnovije vijesti svijeta tehnologije i brojni drugi sadržaj. Također, nedavno smo otvorili Discord server gdje nas već ima preko 450, pa ako volite biti među ekipom koja voli pričati o tehnologiji i drugim geekovskim stvarima, link na pozivnicu je u opisu ispod ovog videa. A sada, natrag na vrtoglave brojke. Na petom mjestu nalazi se kineski Oppo, koji je u cijeloj prošloj godini uspio prodati čak 115 miliona pametnih telefona, što im je osiguralo udjel od 8,1%. Nažalost, po Oppo to nije nikakav pomak u odnosu na prethodnu godinu u kojoj su prodali isto telefona. Problem je što je u njihovom slučaju prodaja većinom u Kini, a tamo je Huawei bio jači nego ikada. Ove godine se pak očekuje da će Oppo isporučiti više telefona jer će pojačati svoje prisustvo u zapadnoj Europi. Na četvrtom mjestu nalazi se kineski Xiaomi, koji je ove godine isporučio impresivnih 124,8 miliona telefona. To je oko 5 miliona više nego u godini prije, što im je osiguralo udjel od 8,8%. Posebno je dobar bio zadnji kvartal, koji je bio drastično bolji nego u godini prije. Na Xiaomi nije toliko utjecalo stanje u Kini jer im je odlično išlo u Europi, pogotovo krajem godine, a odlični su bili i u Indiji gdje su uspjeli zadržati prvo mjesto. U ovoj godini očekuje se daljnji rast, ponajviše radi velikog fokusa na povoljnije 5G pametne telefone. Do sada se ništa nije mijenjalo u odnosu na 2018. godinu, pa se tako ne mijenja ni na trećem mjestu gdje se tradicionalno nalazi Apple. E, tu sad dolazimo do nekoliko zanimljivih stvari. Gledajući cijelu godinu, Apple je isporučio oko 197 miliona telefona, no to je čak 9 miliona manje nego u godini prije, što je rezultiralo blagim padom udjela na točno 14%. Situacija bi bila još gora da Apple nije imao fantastičan zadnji kvartal u kojem su prodali gotovo 71 milijun telefona i zbog čega su u tom kvartalu bili uvjerljivi broj 1. Ima nekoliko razloga za taj veliki uspjeh, ali kao glavni se navode spuštanje cijene za iPhone 10R na tržištima kao što su recimo Kina i Indija, ali i uspjeh nove iPhone 11 serije. Ruku na srce, gotovo je sigurno da iza tog uspjeha stoji i niža početna cijena. Na drugom mjestu je kineski Huawei i ovo je nešto što me osobno, a vjerujem i vas, jako zanimalo zbog cijele one situacije sa američkom vladom. Huawei je u 2019. godini uspio isporučiti čak 240 miliona telefona, što je osjetno više nego u 2018. kada su isporučili oko 205 miliona. Sukladno tome, tržišni udjel je porastao na čak 17%. U prijevodu, Huawei ove godine nije osjetio neki veći udarac zbog američke blokade, a tu im je sigurno pomogla i bolja prodaja na domaćem, to jest na kineskom tržištu. Tek se u zadnjem kvartalu mogao osjetiti utjecaj sve jače konkurencije i problema sa američkom vladom, jer je prodaja u tom periodu bila slabija nego u istom periodu u godini prije.
Što se tiče ove godine, za sada se nitko ne usuđuje raditi ikakve prognoze, jer puno toga ovisi o politici, ali se nekako stječe dojam da zbog jače konkurencije i neriješene situacije sa američkom vladom, nitko ne očekuje neki veliki rast. I na prvom mjestu je tko drugi nego Samsung. Samsung je već godinama dominantna sila na tržištu pametnih telefona, no prošle godine zabilježili su tek vrlo blagi rast tržišnog udjela. U cijeloj prošloj godini isporučili su impresivnih 295 miliona pametnih telefona, što im je osiguralo udjel od gotovo 21%. Jednostavnije rečeno, malo više od 1/5 telefona koji se isporuče u cijelom svijetu dolaze od Samsunga. Podaci pokazuju da je Samsung bio uspješan u svim cjenovnim kategorijama, počevši od najosnovnijih modela u Galaxy A seriji, pa sve do jako skupih flagship uređaja kao što je Galaxy Note 10 Plus. Ako nikada do sada niste pratili statistike o prodaji telefona, onda se sigurno pitate, a gdje su nekadašnji divovi kao LG, Sony ili Nokia? Surova istina je da niti jedan od njih nije ni blizu ovih top 5 proizvođača, vjerojatno ne bi ušli ni u top 10, te su zbog toga ugurani u kategoriju ostalo, koja zauzima svega 31% tržišnog udjela. Od tih ostalih najveće izglede za povratak u top 5 ima Vivo, koji je uvijek za djelić postotka iza Oppo-a. Ne treba zaboraviti ni Realme, koji se u ovim statistikama vodi odvojeno od Oppo-a. Za kraj, jedna zanimljiva činjenica. Oppo, Realme, Vivo i OnePlus su zapravo dio veće kompanije koja se zove BBK Electronics. Kada se ne bi vodili kao odvojeni brendovi, BBK bi bio drugi najveći proizvođač pametnih telefona na svijetu i na dobrom je putu da postane prvi. I to je bilo to za danas. Volio bih čuti što vi mislite da će se dogoditi u 2020. godini. Hoće li Samsung povećati svoju dominaciju, što će biti sa Huawei itd. Svakako se javite dolje u komentarima ili na Bytebox Discord serveru. Ako vam se svidio ovaj današnji video, onda svakako ostavite jedan palac gore, pretplatite se na Bytebox YouTube kanal ako već niste i zapratite nas na portalu i na društvenim mrežama. Čujemo se u komentarima i do sljedećeg puta.